lošom namjerom. A da, dobro, bravo, bravo, mislim. Jer ovo je, ako je samo s namjerom, meni se čini da čak je, može se krivo... Da, pravo ste, pravo ste. Ako čovjek čini s lošom namjerom, onda je to postaje zlo. Ako čini dobro, pa dobro, čovjek mora imati namjeru da učini dobro. Da, on mora imati, pa sama činjenica da si, da je čovjek krenuo napraviti nešto dobro, to je već namjera, da učinim nešto dobro. Da se odreknem nečega, da ću se sada požrtvovati za nekoga. Ja bih postavio pitanje,